Da se priroda probudila možemo vidjeti na svakom koraku. Najpoznatije osječke magnolije su u punom cvatu. Čarobna je i ulica Ringlova po čijim je rascvjetalim krošnjama ugodno prošetati, kao i u parkovima koji polako poprimaju zelenu boju. Prognostičari ističu da je u klimatološkom smislu zima završila posljednjim danom veljače, iako i dalje učimo i na kalendaru stoji da proljeće počinje 21. ožujka. Ali i tu je čak došlo do određenog pomaka, tako da i ove godine i sljedećih godina proljeće će astronomski, kalendarski počinjati 20. ožujka, a iza 2050. godine čak u pojedinim godinama i 19. ožujka. Znači i to se pomiče lagano prema sve ranijem početku proljeća. Eto, mnoge će se razveseliti, ali u klimatološkom proljeću već se nalazimo od prvog dana ožujka. Iako su temperature u plusu, mnogi su zabrinuti i pitaju se hoće li biti zakašnjelih zimskih valova kao što to nekada zna biti. Božarov poručuje da mraza koji bi nanio štetu prije svega u poljoprivredi za sada nema na vidiku. Možemo reći da bi se u stvari u nastavku ovoga tjedna temperature zraka još malo i podigle u drugoj polovici tjedna i prema vikendu. Mjerit ćemo ponovno i 20-ke u popodnevnim satima uz većinom suho i djelomično sunčano vrijeme. Teško je reći naravno je kako nas proljeće u cjelini očekuje, ali globalne prognoze, te koje postoje za nekakve dugoročne trendove više mjeseci unaprijed, pokazuju da će najvjerojatnije i proljeće biti toplije od normale. A takva je upravo bila ova zima. Prema analizama Hrvatskog hidrometeorološkog zavoda bila je najtoplija u povijesti mjerenja. Konkretno, na području Slavonije ona je bila 3 do 5 stupnjeva toplija od klimatološke normale. Tu je najviše prednjačila veljača koja je u Osijeku bila 7 stupnjeva toplija od prosjeka. Na županjskom području skoro 7,5 stupnjeva iznad normale. To vam je užasan, nevjerojatan otklon od nekakvih normalnih temperatura, a možda dovoljno govori podatak da smo imali 28 dana temperature preko 10 stupnjeva, a normalan broj takvih dana u veljači je 7. Strah nas je onda i pomisliti kakvo nas tek ljeto očekuje. Klima se mijenja te nam ne preostaje ništa drugo nego se prilagoditi tome.